Dobrodošli u još jedan Invest Lab. Danas su s nama dragi nam gosti Domagoj Oreb, managing partner u Feels Good Capitalu, Renata Brkić, managing partner također u Feels Good Capitalu, jedina od partnerica u našim private equity venture capital fondovima u Hrvatskoj, te Mislav Malenica, osnivač i direktor Mindsmitha, također osnivač i predsjednik Hrvatske udruge za umjetnu inteligenciju CRO-AI. Dobrodošli. Započet ćemo sa onim što nam je svima dobro poznato, a to je sa našim dragim Andrijom, osobnim asistentom koji nas je spašavao od najveće svjetske pošasti i krize u nama najtežim danima. Svi ste čuli vjerojatno za Andriju, ali malo tko zna da iza Andrije zapravo stoji Mindsmith kao njegov zapravo autor i on je odradio ono što nam je najbolje. Pomogao je da se u tim kritičnim danima manje bojimo. Da je Andrija danas s nama, vjerujem da bismo imali značajno manji problem sa cijepljenjem protiv korone, jer bismo imali, ako ništa drugo, personalizirani savjet da li, kada i zašto se cijepiti i manjak ovih dezinformacija koje kruže i zbog čega smo još uvijek u nekakvim korona problemima. Pa evo, ja bih počela sa jednom vrlo važnom temom za našeg dragog gosta Mislava Malenicu, čisto da nam kaže koja nam je to uloga umjetne inteligencije u spašavanju zapravo svjetske ekonomije, ali i nas svih iz zdravstvenog sustava u doba najveće svjetske krize. Ono što je zapravo bitno, što je umjetna inteligencija donijela znači na svijetu, je mogućnost zapravo da dotaknete milijune ljudi diljem svijeta u isto vrijeme. Znači na jednako kvalitetan način. Dosta smo uvijek govorili o tome kako morate doći kod najboljeg liječnika i ako ste kod najboljeg liječnika onda ćete imati najbolju uslugu. Ako imate manje sreće onda ćete dobiti nešto lošiju uslugu. Umjetna inteligencija zapravo omogućava da mi uzmemo to najbolje znanje, stavimo ga na jedno mjesto i onda zapravo servisiramo veliki broj ljudi u isto vrijeme. A vi ste spomenuli Andriju. Ono što je bitno reći kod Andrije, da je u tom jednom trenutku kad se više nije znalo, znači stiže pandemija, nitko ne zna koliko je opasno, što će se dogoditi i tako dalje. Mi smo udružili Infobip, Oracle, Neos i Mindsmith, znači 4 hrvatske kompanije koje su došle i rekli mi ćemo se staviti na raspolaganje hrvatskoj vladi jer imamo pristup i znanje, znači tehnološka znanja, ajmo nekako pomoći. I najveći izazov tu je bio zapravo što dat kvalitetan savjet nije bilo jednostavno čak i profesionalcima, a onda to pretvoriti u nekakav algoritam je bilo još teže. I ono što bi ja tu istaknuo bi to da je Hrvatska tu bila praktički jedina zemlja unutar Europske unije koja je otišla toliko daleko i hrabro da krajnjem korisniku, znači građaninu, dođe i kaže gle, ti si ok, ili moraš se javiti liječniku i na taj način smo spriječili smo zapravo jednu navalu zapravo na pozivne centre, spriječili smo jednu navalu na bolnice, i tako da se javljaju oni ljudi kojima to doista treba pa da onda mogu i dobiti takvu uslugu na kraju. Tako da umjetna inteligencija kad od nje razmišljamo kao alatu koji nam omogućava da nekakvo znanje, nekakav savjet možemo pružiti ogromnom broju ljudi istovremeno, praktički za isti trošak kao da pružamo to jednoj osobi. Da, fantastično. I vaša, recimo, misija cijele zapravo kompanije je da zapravo djelujete sa nekim društvenim utjecajem i da omogućite velikom broju krajnjeg korisnika personalizirano i uvijek dostupnu ekspertni savjet i to u više segmenata. Znači, Andrija možda više nije s nama, zato je Megi, stručnjakinja za visoki tlak, ali vi ste na taj način uspjeli zaista do jednog prosječnog građanina donijeti nekakvu visoki nivo stručnosti i ekspertize i ono što je još ponajbolje, taj savjet je personaliziran za svakog korisnika. Možda čisto da nam kažete neke stvari baš o tome, o nekakvoj misiji i viziji Mindsmitha kao takvog. Vi ste zamislili da zapravo napravite jedan veliki iskorak i da doprinesete sa tim nekakvim pozitivnim učinkom na cijelo društvo
jer nekakva percepcija javnosti je kad čuje umjetna inteligencija, ja mislim da svima nam u glavi prođe ono nekakav feeling Star Warsa ili May the Force be with you, nešto negativno. Zapravo bojimo se toga, ne znamo šta je to. Rekao bih da je zapravo ideja Mindsmitha vrlo jednostavna. Znači mi smo napravili jedan jako moćan alat koji vam omogućava zapravo da kopirate mozak najboljeg liječnika, najboljeg bankara, najboljeg učitelja, najboljeg stručnjaka. Stavite zapravo njegovo znanje u jednu digitalnu formu i onda ga učinite dostupnim kogod ga želi koristiti 24/7. Jer živjeli smo dugo u tom dobu u kojem je Google napravio jednu nevjerovatnu stvar. On je došao i rekao, ja želim da sve informacije ovoga svijeta budu dostupne svim ljudima ovoga svijeta u trenu. I to se dogodilo. Međutim, onda smo mi svi zajedno naučili, pa meni ne treba beskonačno informacija. Meni ponekad treba samo pomoć da donesem dobru odluku. I često se događa da ako imate zapravo jako puno novaca, onda ćete imati i prijatelja bankara koji će vam dati dobar financijski savjet, imat ćete i prijatelja liječnika koji će paziti da vam se ništa loše ne dogodi. Ako nemate, zapravo često nemate takvu sreću. I mi smo rekli, pa živimo u doba kad je to moguće, tehnološki je to moguće, ajmo kreirati jedan alat gdje će se to redovito događati. I sad mi kao tvrtka, spomenuli ste Megi, spomenuli ste Android koji djeluju recimo u tom healthcare sektoru, mi imamo isto tako asistente koji pomažu klijentima banaka, pa sad radimo na nečem koji pomažu u visokom školstvu i širimo se i s tom jednom idejom koja kaže, gle, ako pomognemo ljudima da sustavno donose bolje odluke s pomoću tehnologije, oni će živjeti jedan kvalitetniji život i bit će sretniji, zadovoljniji, njihove će obitelji i cijeli svijet će zapravo biti puno bolje. Da, ali evo, vi ste tu u savršenom paru i tandemu. Mi često kažemo private equity venture capital fondovi ulažu u nekakav brak iz računice. Ali ovdje je računica više nego pozitivna. Feels Good ili kapital sa dobrim osjećajem je naš prvi venture capital fond sa društvenim utjecajem. Vi ste tvrtka koja promovira proizvode na bazi umjetne inteligencije s društvenim utjecajem. Znači tu ste se jedan s drugim zapravo našli u tom nekom braku iz računa. Feels Good je uložio u Mindsmith. Ali čisto da prije nego što krenemo na ovo ulaganje, da možda malo objasnite što je to zapravo venture kapital sa društvenim utjecajem. Venture capital s društvenim utjecajem zapravo je na hrvatskom bio rizični kapital s društvenim utjecajem, odnosno social impact venture capital na engleskom. To je venture capital fond kao i svaki drugi fond kojem je condicio sine qua non i razlog postojanja je maksimizacija profita i maksimizacija povrata na investiciju. Međutim, kad je venture fund sa društvenim utjecajem, a to su fondovi i to je filozofija koja je krenula unazad 10 godina iz Britanije, Amerike, pa onda i došla i EU, pa i do Hrvatske s nama. Kad je venture fund sa društvenim utjecajem, tada traži da projekt, poduzeće, startup, osim profita izbacuje i dobar društveni ili okolišni učinak. Mi taj impact na hrvatskom smo odlučili prevoditi kao učinak ili utjecaj. Ne samo da to kaže, nego da se unaprijed obaveže, da raportira, kao što raportira financijski rezultat, tako raportira i rezultat društvenog i okolišnog utjecaja i da ga mjeri. I da se zapravo uspješnost kompanije i uspješnost investicije evaluira uzimajući u obzir i tu treću kategoriju, znači ne samo rizik i povrat, nego rizik, povrat i utjecaj. Znači, dotakli smo se te teme društvenog utjecaja, a sada se dotaknemo one teme možda venture capital fond. Znači, Feels Good je novi fond i jedinstven po tom pitanju u Hrvatskoj. Nedavno ste počeli, pa čisto malo da predstavimo od koga ste, ko su vaši investitori, koliko novaca imate na raspolaganju za ulaganje i po čemu ste zapravo jedinstveni? Pa da, evo, nedavno smo zatvorili fond u 5. mjesecu ove godine. Uspjeli smo skupiti 30 milijuna eura, od kojih je većina od EIF-a,
Drugi najveći investitor je jedna privatna tvrtka iz američko-hrvatska, uspješni startup, Velabit. Treći investitor je jedan institucionalni fond iz Hrvatske i nekoliko manjih investitora u koje se uklapamo i mi. Jel? Po čemu smo specifični u prvom redu, ovo što je i Renata spomenula, znači to je VC fond koji za svoj uspjeh i za uspjeh svojih fond menadžera, osim financijskog povrata, mora dokazati nekakvu društvenu odgovornost i ispuniti nekakve društvene ciljeve. Tim je teže, riskantnije, kompliciranije nego obični VC fond, ali evo, samim tim zanimljivije. Strategija fonda nije da se ograniči na jedan sektor, znači mi ne gledamo samo ICT, nego smo sektor agnostik, gledamo sve, znači od nekakve, reći ću, poljoprivrede, od nekakvog retaila, od nekakve energije, healthcare-a, bilo koje industrije, jer barem na hrvatskom tržištu, evo u zadnjih par godina stvarno gledamo rast i pozitivne pomake u tom ekosustavu startupova, no međutim većim dijelom oni dolaze iz IT sektora. Svi ostali sektori ostaju na neki način nepokriveni i tu koliko je to možda vide da nije toliko skalabilno ili toliko profitabilno, tu mi vidimo priliku jer ima stvarno dobrih primjera iz tih industrija koji jednostavno nemaju pristup ovakvom equity financiranju vlasničkom. Jel? Pa u tom smislu smo možda malo specifični od nekih drugih VC fondova. Da, ali evo ja bih se sad osvrnula na par ključnih riječi koje su možda promaknuli pažljivom slušatelju i gledatelju. Radi se naime o tome da jedan od investitora u vaš fond je Velabit. Znači jedna od hrvatskih uspješnih poduzetničkih priča. Tko ne zna, znači za priču o poduzetnicima Sandro Muri, Uška Svršen, koji su uspjeli nakon niza dobivenih startup natjecaja zapravo doći u svjetski poznati Y inkubator, koji ih je poslije lansirao, ne mogu reći u orbitalnu sferu, ali skoro, jer njihove proizvode su počeli koristiti i jako važni glumci i tako dalje. I oni su uložili, znači u vas nije samo bitan taj financijski doprinos, nego i činjenica da uz vaše financiranje vi želite zapravo stvoriti jedan pozitivan ekosustav u Hrvatskoj i oni ovdje svojom ekspertizom mogu pomoći jer su oni ostvarili ono što je zapravo san svakog startupa, a to je skalabilnost na globalnoj razini. Pa evo čisto možda nekakav komentar na tu temu. Pa gledajte, mislim da je cilj svakog VC fonda da napravi nekakav portfelj kompanija koje se mogu pomagati međusobno. Jel? I da investitori u taj VC fond mogu pomagati portfeljne kompanije. Lako za reći, ali teško za ispuniti. Evo, mi smo barem i na ovom primjeru i primjeru Velabita kao investitora, koji je jedan od prvih primjera, ako ne i prvi primjer da jedna takva kompanija ulaže u VC fond, pokušavamo na neki način približiti se tom cilju. Znači napraviti portfelj ili mali ekosustav kompanija koje međusobno na komercijalnoj osnovi pomažu jedni drugima, utiliziraju nekakve svoje resurse jer su sve firme premale da bi se same mogle boriti i u isto vrijeme iskoristiti nekakav savjet i pomoć investitora koji je sve to skupa prošao negdje prije. Da li kontaktima, da li nekakvom znanjem, da li sugestijom, na bilo kakav drugi način. Jel? Ja moram reći da smo mi dugo slagali Feels Good i da smo zaista u tom fundraisingu si dali truda i nema gdje nismo bili u Hrvatskoj, u Europi, u Sloveniji. I genijalno je to što smo se sa Velabitom najbrže dogovorili. I mislimo da je to jedan veliki aset, da je upravo startup kompanija koja je nedavno u zadnjih 5 godina u ovoj jednoj izrazito poduzetničko neprijateljskoj klimi u Hrvatskoj tako izrasla, da se ona vraća u smislu da kroz venture investitora zapravo ulaže ponovo u Hrvatsku, u te nove startupe da im se da šansa. I to je super. I
Puno je lakše ekipa iz Belabita prepoznala što je Venture Impact Fund nego što bi to neka tradicionalna financijska industrija razumjela. I puno hrabriji su ušli u to. Da, možda i sam spomenuo, mislim, svugdje i vani Silicijska dolina i jedan Berlin koji je centar nekakvih startupova, ima tih nekakvih onih bitnih točaka gdje se startupovi okupljaju. Mislim, je to tržište sve globalno, je svijet nekakvo globalno selo, no međutim svejedno je bitno taj nekakav pool i ta nekakva koncentracija startupova i investitora na određenom lokalitetu. Mislim da sad, hvala Bogu, u Hrvatskoj imamo jedan Infobip, imamo Rimca, imamo Belabit, imamo uspješne kompanije i Exit. Evo, samo ove godine ih je bilo par komada, prošle godine bit će ih još. Hoću reći, bitno je da taj ekosustav na neki način ovako njegujemo i na tom principu. Jer, mislim da je to jedina šansa da mlađim startupovima, mlađim ljudima osiguramo kakve takve šanse da se bore globalno. Da, apsolutno. Ali evo, ajmo reći, spomenuli ste početke, moramo se i toga dohvatiti. Kako je uopće nastala ideja o Venture Capital fondu sa društvenim učinkom ili utjecajem? Pa nastala je tako što je moj core biznis je profesor Baltazar. Ja sam poduzetnica zadnjih 15 godina, osim korporativnog iskustva u korporativnom i javnom sektoru. Zadnjih 15 godina sam radila poduzetništvo i bavim se brendom profesora Baltazara za koji sam osobno fundraisala po svijetu, jer u Hrvatskoj to nije bilo moguće prije 10 godina. I pokazalo se je da je taj brand zapravo jedan social impact brand i da se izvrsno uklapa u cilj održivog razvoja education. I tada su mi pristupili investment menadžeri iz Europskog investicijskog fonda sa idejom i sa prijedlogom bismo li mi naš jedan mali hub koji smo imali tada u smislu malih angel investinga u takve education startupe, bismo li ga se usudili pretvoriti u Impact Venture Fund. I to je počelo, ideja je krenula još 2016. Ali evo, za realizaciju nam je trebalo jedno 4 godine jer smo morali i okupiti tim i zapravo sve napraviti iz početka. Bili smo i first time team, morali smo fundraisati matching amount i ono što je, s čim smo opet jako ponosni, znači mi smo taj fond zatvorili i EIF-ovu investiciju dobili iz EU pula, to nisu hrvatski novci iz budžeta, znači oni su potpuno, mogli su otići u neku drugu zemlju EU, došli su u Hrvatsku. Da, oni ljudi koji ne znaju, ali inače fundraisati za private equity venture capital fond je puno teže nego neke stvari koje mislimo da nam je najteže u životu, tipa oženiti se, izgubiti na težini ili podići dijete. Znači, to je otprilike u tom rangu teškoće. Znači, tko nije prošao krug fundraisanja, a naročito kao first time team, znači, ja mislim treba svakom ko fundraisa jedan fond, pogotovo od renomiranja institucije poput Europskog investicijskog fonda, treba dakako skinuti kapu. Ali evo da se vratimo na te početke. Početak Mindsmitha. Kako je nastao zapravo uopće ideja da se umjetna inteligencija koristi za nekim društvenim utjecajem? Pa ja sam, kažem, u tom području već 17 godina. Znači, prvo kao znanstvenik na institutu Ruđer Bošković, onda zadnjih, 13 godina kao poduzetnik koji se bavi startupima. I ono što mene tu, i kao poduzetnik uvijek zapravo tražiš gdje postoji prilika. I u ovom trenutku postoji ta jedna prilika u svijetu zato što je tehnologija, umjetna inteligencija već dovoljno zrela kao tehnologija, ali postoji jedan veliki strah od nje. I to otežava primjenu, to otežava prodor na tržište. I onda smo mi došli i rekli, gle, pa ajmo mi biti sinonim za dobru umjetnu inteligenciju. Ajmo napraviti jedan alat, jednu platformu koja će omogućiti ono tvrtkama, inovatorima da razvijaju rješenja koja su zapravo dobra. Znači gdje se korisnik, krajnji klijent neće morati bojati toga da li će to prodati moje podatke, da li će mi dati loš savjet, da li će mi nekako naštetiti, nego će već imati jedan pečat koji ide uz to koji će reći, gle, ovo mi možeš vjerovati. Tako da i cijelo naše partnerstvo sa Feels Goodom je došlo jako prirodno.
Znači ja sam strašno sretan, znači zato što su oni nastali iz jednog tog razloga, zato što vidim na tome na razini Europske unije jednu veliku priliku gdje postoji puno tvrtki, znači velikih banaka, telekoma, osiguravajućih društava, bolnica koje se ne usude upustiti u tako nešto jer se boje toga hoće li to dobro završiti ili neće. I onda se ti kao jedna kompanija koja se odredi da će imati društveni utjecaj, dođeš i kažeš, gle, mi od početka to pratimo, mi to od početka držimo pod kontrolom, shvaćamo to jako ozbiljno, jer umjetna inteligencija, koliko god je to jedno jako moćno oružje, jako moćan alat, može se upotrijebiti kao oružje. I tu je sad bitno zapravo biti na ovoj dobroj strani. I sad kažem, znači kad ja razmišljam što je to što Renata i Domagoj mogu donijeti u naš tim i zašto smo se odlučili za njih, odlučili smo se za njih zato što nam donose tu jednu komponentu s kojom vjerujemo da će i nama biti puno lakše pristupiti klijentima, zapravo uvjeriti ih da se ohrabre, da digitaliziraju, odnosno da rade transformaciju nekakvih procesa kod sebe, da znači da jednostavno iskoriste one dobrobiti koje umjetna inteligencija u ovom trenutku nudi. Izvrsno, a recite ovako, evo sad ste dobili ulaganje, što je velika stvar. Jer isto, ja mislim da jako je teško i fundraisat, ali jako je teško kao start-up zapravo dobiti ulaganje od Venture Capital fonda. Koji su sljedeći koraci? Sljedeći koraci su mislim, vrlo jednostavni na papiru, pa vidjet ćemo kako će biti u izvedbi. Znači, mi smo do sad uspjeli dokazati da naš alat, znači ta naša tehnologija, može kreirati vrijednost. I mi smo to primijenili u svijetu banaka, u svijetu edukacije, primijenili u zdravstvo. Međutim, sad bi htjeli, da bi stvarno radili demokratizaciju ekspertize, omogućiti drugim developerima da je koriste. Znači, mi bi htjeli da za različite inovatori, različite tvrtke dođu i kažu wow, napokon postoji jedan takav alat koji mi štedi jako puno vremena, truda i ne moram imati beskonačno znanje o umjetnoj inteligenciji da bi ja mogu iskoristiti njene benefite da poboljšam svoje poslovanje ili poslovanje nekog svog klijenta. I sad nam je cilj, znači, otvoriti se prema van i doći i reći, ok, dođite i sami iskoristite, a mi ćemo vas podržati u tako nečemu. Da, vidim da ta famozna rečenica demokracija ekspertize ide na svim nivoima i da ste B2B, to C, znači zapravo i krajni korisnik i potrošači, drugi poslovni subjekti, znači mogu imati od toga zapravo koristi. A kad smo već kod toga, jedan drugi šešir koji nosite je onaj osnivač i predsjednik Hrvatske udruge za umjetnu inteligenciju, CRO.ai, koja je izuzetno uspješna organizacija. Pa čisto možda da kažete par riječi o samoj udruzi i kako hrvatsko gospodarstvo može proferirati na činjenicu da se niz tvrtki koje se bave razvojem umjetne inteligencije nalazi upravo u Hrvatskoj? Nadovezat ću se na ono što je Domagoj rekao. Znači, ideja je da kad želiš uspjeti, zapravo ne možeš uspjeti sam. Želiš kreirati cijeli ekosustav oko sebe. Možda i osnovni razlog za to je što normalno je da netko ko dođe kod tebe i odrasta u tvojoj kompaniji nakon nekog vremena ode. I onda je problem ako ta osoba kad odlazi izvan Hrvatske i taj pool, znači talenta koji mi imamo ovdje se konstantno stanjuje. Znači konstantno se smanjuje i mi konstantno odgajamo i školujemo ljude za neka druga tržišta. I onda smo mi došli i rekli, gle, pa ajmo sustavno pristupiti tom problemu i ajmo doći i reći, pa ajmo okupiti ovdje kompanije, prvo ajmo ih popisati da vidimo koliko nas je. I onda smo shvatili, gle, kompanija koja zanima budućnost, koja zanima znači osvajanje svijeta, koja zanima to da mi dođemo da se udružimo i kažemo pa nismo si mi konkurencija, cijeli svijet je tržište, ajmo si međusobno pomoći, ajmo izaći van, nas je zapravo jako puno. I onda smo shvatili, ajmo se udružiti, ajmo postati jako glasni, ajmo kreirati jednu percepciju da je to jedna scena, kojoj se želiš pristupiti. Da je postati dio startupa strašno uzbudljivo. Želimo znači motivirati mlade, želimo motivirati ne samo one koji su inženjeri. U ovom trenutku u svijetu umjetne inteligencije ima jako puno prostora za humaniste. Znači, da li ste vi sociolog, psiholog, liječnik, pravnik, da li ste ekonomist? Jer budućnost umjetne inteligencije više nije isključivo u proizvodnji novih algoritama, nego je u tome da osmislimo znači suživot čovjeka i stroja. I mi bi kao Hrvatska htjeli biti prepoznati kao jedan centar u kojem je scena užasno živa i u kojem se isplati ne samo ostati, nego se isplati doći izvana. I tu je još jedna recimo lekcija iz Silicijske doline koja kaže da u zemlji u kojoj ne možeš pronaći prvog klijenta, nemoj ni startat kompaniju.
I mi smo shvatili, pa mi moramo i ove sve veće kompanije oko nas na neki način educirati, objasniti im što je moguće. Zašto? Zato da bi taj neki startup, ta dva studenta ili studentice koje nešto pokušavaju, imali priliku testirati svoju ideju, dobiti nekakvu validaciju i onda s tim otići van i zapravo skalirati taj cijeli proizvod. A to nije moguće ako je razina edukacije zapravo vrlo niska. I sad razina edukacije umjetnoj inteligenciji, ne samo u Hrvatskoj, kad kažem, evo mi jako sudjelujemo tim u svemu što se događa u Briselu i slično, je zapravo relativno niska. I onda postoji jedan strah, postoji jedan otpor. Tako da smo mi kao udruga pokrenuli taj tečaj Elements of AI i kroz zadnjih godinu dana smo educirali preko 30.000 ljudi u Hrvatskoj o tome što je umjetna inteligencija. Zašto? Samo zato da bi počeli uklanjati taj strah. Da bi ljudi lakše razlikovali kad mi ona koristi, kad mi može biti štetna i da bi onda zapravo birali ono gdje mogu imati od nje koristi. I sad sve to sa tom nekakvom idejom, ajmo stvoriti jedan zdravi ekosustav u kojem trebamo naravno investitore, ali trebamo i mlade ljude koji imaju ideje, trebamo i nekakve medije koji će to podržati i reći wow, to je jedna uzbudljiva priča, ajmo vidjeti što nam to budućnost donosi, ali trebamo i kompanije, znači velike koje jednostavno se mogu uključiti i mogu reći evo ja sam spreman da testiramo vašu, kako se zove, ideju kod nas, bez da imaju nekakav veliki strah. A to kod nas još nije na toj razini na kojoj bi mi htjeli da je. I to je ono što će zapravo otključati nekakav novi boom. Kad vi shvatite da cijela ovdje industrija, da li su to SME-evi ili su veći enterprise, treba imati jednu tu neku društvenu odgovornost u kojoj dođe kaže pa gledaj, dio svog poslovanja trebali bi ipak usmjeriti prema tome da damo šansu mladima, inovatorima koji stvaraju nešto novo, jer možda na temelju te inovacije ćemo zapravo unaprijediti svoje poslovanje puno više i značajnije nego kroz nekakve standardne procese koje smo imali do sada. Znači, činjenicu da ste prema tom tečaju i promicanju znanja umjetnoj inteligenciji vjerojatno prvi u Europi. Drugu stvar, znači, koja je jako bitna, a to je da ste spriječili odljev mozgova. Umjesto da naši stručnjaci odlaze u inozemstvo, oni sada imaju razloga ostati i eventualno se pridružiti zajednici ili čak doći u Hrvatsku. Ne bih rekao da smo mi spriječili to, to je jedan kontinuirani proces. Rekao bih da mi pokušavamo Hrvatsku na razini Europske unije pozicionirati kao mjesto koje je zapravo jako fleksibilno, zapravo napredno i na kojem se isplati startat startup, pokrenuti kompaniju, gdje ćeš doći do pametnih mladih ljudi koji su željni rada i koji žele nešto stvarati. I sad to je jedan kontinuirani proces. Ove 2 godine od kada udruga postoji, ja bih rekao da smo mi došli jako daleko. I ne samo znači unutar Hrvatske gdje smo znači prepoznati i sudjelujemo u različitim strategijama, nego na razini Europske unije gdje se naši prijedlozi, mi smo praktički jedina asocijacija čiji je prijedlog ušao u zapravo novu regulativu umjetnoj inteligenciji, odnosno njen draft, jer želimo sudjelovati. Znači mi dolazimo s jednom porukom koja kaže umjetna inteligencija je prilika kakvu nismo imali zadnjih 30 godina i tko zna kad će doći sljedeća. I ako sad ne uhvatimo taj val, i znači ako sad ne budemo hrabri i sad ne preuzmemo neke rizike, pitanje kad ćemo sljedeći opet put moći. I to je nešto što je zajednica prepoznala. I sad mi smo si došli i rekli zaboravi prošlost, zaboravi ono što je bilo, samo budućnost. Budimo hrabri, preuzmimo neke rizike i ajmo gore dalje. Sad smo se dotakli jako puno tema i o učinku na gospodarstvu, pa evo moram pitati sama ta činjenica, opet da se vratimo na temu društveni utjecaj. Što zapravo mi možemo kao gospodarstvo u cjelini očekivati vezano uz Feels Good Capital? Znači, prvo mjerljivo je tih 30 milijuna eura koji su ušli u sustav za startupove. I to je prevažno jer toga nije bilo. Znači, mi smo drugi sada fond rizičnog kapitala koji smo ovdje došli. To je neka mjerljiva novčana stvar. Ali ono čime se mi mislimo baviti jednako kao što se Mindsmithi i udruga za umjetnu inteligenciju bavi je pritisak na policy making i edukacija svih dionika u društvu o tome da je zapravo razmišljanje o biznisu s aspekta i te treće komponente, ne samo rizika i povrata, nego rizika, povrata i utjecaja, važna i da ona zapravo doprinosi održivosti kompanije pa i cijeloga društva u dugom roku.
educirati znači sve moguće dionike da Impact nije dobrotvorna donacija ranjivim skupinama, jer nažalost to je neka prva asocijacija, pogotovo što se tu kod nas ova riječ social prevodi u socijalno, pa ima na našim teritorijama tu konotaciju. I mi veliki dio svoga posla radimo na advokaciju, na lobiranju, na policy makingu i evo sad je upravo u nastojanju i Nacionalni savjet za promicanje edukacije o društvenom utjecaju da bismo polako krenuli prema tome da to zakonodavstvo kod nas prepozna. Nije to jednako kao i ova stvar s umjetnom inteligencijom, nije sad tu Hrvatska zadnja. Cijeli svijet je u tom problemu. Naravno, cijelu tu stvar guraju razvijena tržišta uvijek Velika Britanija, SAD i Izrael, ali Europa je to sad preuzela i mi smo tu na dobrom putu. I to što je došao Feels Good i kao Impact fond i što je nama naš investitor EIF nametnuo mjerenje društvenog utjecaja, a mi ga onda dalje moramo nametati svojim kompanijama, je vrlo dobro za podizanje svijesti. I mi smo sad skočili ispred mnogih europskih zemalja koje još nisu to osvijestile, čija tradicionalna investicijska i financijska industrija to još nije osvijestila, a idu zakoni i vreme će jako brzo doći. Da, pa apsolutno. Pa evo, cijela ta nova paradigma održivog financiranja je izuzetno bitna i jedna od temeljnih podloga zelenog plana. A ako ništa drugo, ova korona kriza nas je sve usmjerila ka dva najvažnija cilja u ulaganjima, a to je ono što bismo saželi u dva slova, I kao environment ili okoliš i S kao društveni utjecaj ili učinak, koji su izuzetno bitni i to su znači dvije komponente gdje se nastoje zapravo usmjeriti svi financijski tokovi. I vi ste zapravo jedni od pioniri u tome. Ali evo, napravili ste jednu investiciju, znači sigurna sam da je pipeline bogat. Pa čisto da pitam jedno pitanje, next step, svi smo uzbuđeni, imamo novi fond, znači zaista velika je stvar za našu malu zemlju imati drugi po redu nacionalni venture capital fond, ovog puta još sa tim dobrim osjećajem ili sa društvenim utjecajem. Pa evo, koji su ti next steps što se tiče Feels Gooda? Pa evo, do sad jesmo napravili u biti dvije investicije. Pipeline je relativno bogat, zato jer je i fundraising bio relativno dugačak. Tako da u ovom prvom periodu će čak biti možda malo veći intenzitet tih dilova koje zatvaramo. Pa do kraja godine vrlo vjerojatno ćemo imati još dvije investicije. Znači u prvih 6 mjeseci 4, to je već dosta. A u prvoj našoj godini, znači do 6. mjeseca iduće godine, vjerojatno još dvije. U pipelineu nam je preko 200-tinjak kompanija, tako da sve to skupa gledamo i pokušavamo biti što aktivniji, a ne pasivniji u toj potrazi, jer kažem opet, ne gledamo samo jedan sektor, nego ih gledamo više. Drugi sektori možda i nisu toliko educirani da postoji ovakav vid financiranja, tako da evo, u prvih 3-4 godine definitivno aktivno tražimo sve ostale kompanije, tako da pipeline je, zadovoljni smo, relativno je bogat. Da, ali evo, lijepo je biti jedan od tih 200 kompanija na listi. Možda neki ni ne znaju da su ti sretnici, ali za neke poduzetnike koji možda razmišljaju o tome da bi bili dobar kandidat za vaš fond, što da oni naprave, kako da vam se obrate i kako dobiti vašu investiciju? Što je potrebno da bi neki poduzetnik dobio vašu investiciju? A što se tiče same tehnike prijave, to je e-mail sa web stranice ili bilo ko pozna Mislava ili nekoga od nas. Hrvatska je mala, tako da uvijek dođete do kontakta ili odete na web stranicu. Tako da stvarno forma nije bitna. Fokusirani smo na sadržaje, ne na formu.
A što je potrebno? Mislim, u pravilu sve što i bilo koji startup pripremi, onaj takozvani pitch, ali u nikakvoj propisanoj formi, nego jednostavno pošalje ono što ima. Pa sigurno ćemo se naći uživo, jer bez toga mislim da je preteško ocijeniti bilo koga. Tako da bitan nam je taj prvi susret. A koja je to nekakva, ajmo reći, tajna ili neki okidač za što bi se vi odlučili za ulaganje u neku poduzetničku priču? Pa ljudi su najvažniji i tim je najvažniji i mi moramo kliknuti s tim ljudima. Znači, to mora biti jedan brak i mi moramo veslati u istom smjeru i moramo se razumjeti. Neću reći da moramo biti dio istog kulturnog kruga, ali moramo dijeliti iste vrijednosti. A ti ljudi moraju biti, znači mi moramo vidjeti da su oni posvećeni, da oni to žive i da ako ta ideja koju nam prodaju, zato recimo ne moraju trošiti vrijeme na poliranje 10 slajdova genijalnog pića u super dizajnu, jer 3-minute pitch iz njega ne možemo procijeniti i mislimo da to nije dobar pristup. Razgovaramo s njima prvi put, drugi put, treći put i to se i odmah vidiš jel si kliknuo s nekim ili nisi. A budući da smo mi sektor agnostik, a to znači da su sve kompanije i svi sektori jesu za nas kandidati, međutim moraju biti otvorena uma, razmišljati o tom impaktu, osvijestiti ga kod sebe i vjerovati u svoj biznis, naravno imati skalabilnu ideju i tako. Ali evo, ljudi, tim, to je najvažnije jer mi se kladimo na budućnost i ako ideja koju je nama Mislav prodao sada se pokaže za neko vrijeme da promijeni se, dođe neka nova AI korona i više ne važi uopće taj AI. Mi moramo vjerovati da će se on znati obrnuti i napraviti nešto drugo sa svojom ekspertizom, sa svojim timom, sa svojom posvećenosti i to je to. To je ono što tražimo. Da, uvijek je, to je kao kad igramo, kad se kladimo zapravo na konje, kladimo se na onog konja koji je najbolji, da će taj najbrže trčati, jel? Tako i kod timova. Znači mora biti dobar tim, to je najbitnije, ali onda drugo po redu je taj nekakav proizvod ili usluga koja se zapravo plasira jer njega se može modificirati, ali sam tim ne. Da, ali što reći možda o toj komponenti, jer kod recimo Mislava i njegovog tima nije bilo ništa sporno, oni su u samom nekakvom svom startu već imali taj nekakav impact, odnosno društveni utjecaj, to je njihova misija, to je njihova vizija, a ima možda nekakvi dobri start-upova koji rade taj društveni utjecaj i taj impact imaju, a da ga nisu sami sa sobom osvijestili. Jel? A on mora biti dokazan EIF-ovom metodologijom, obrazložen i kasnije mjeren. Za mene je svaki poduzetnik, svako ko kreće, radi taj rizik, rješava neki problem, smišlja neki proizvod, pa on već samim tim svojim bivstvom i svojim djelovanjem on već radi impact. Ne? Jer radi promjenu i gura društvo naprijed. Mislim, poduzetnik je taj. Nije ni bankar, ni političar, ni on stvara novu vrijednost na koju se onda naslanja cijelo društvo. Tako da, bez straha, evo, stvarno bi pozvala nek poduzetnici i projekti nemaju straha i ne misle da je impact nešto što oni nemaju. Znači, mogu ga osvijestiti, a kako? Naravno da smo mi jako podržani i da je to jedna ozbiljna akademska stvar i mi smo podržani sa Impact panelom. Mi imamo 4 vrhunska znanstvenika, 3 iz Hrvatske i jednu gospođu iz Slovenije, koji su naši Impact advisori i koji su zapravo i nas izbrusili, složili metodologiju po kojoj Feels Good radi i koji rade izravno sa svakim projektom koji uđe k nama u pipeline i u due diligence da mu ispoliraju kriterije, mjere i zapravo raportiranje za impact. Evo, mislim da smo danas zaista profitirali od ovih divnih tema i
Ja mislim da evo, hrvatsko gospodarstvo može samo procvjetati. Čeka nas briljantna budućnost zahvaljujući i umjetnoj inteligenciji i ekosustavu koji se ovdje pokušava razvijati, dodatnom novom venture capital fondu koji ovdje posluje u Hrvatskoj. Evo, ja bih se zahvalila našim današnjim gostima, Domagoj, Renata, Mislav. Bili ste zaista sjajni i prezentirali ste nešto što nam svima treba. I evo, hvala vam najljepše na sudjelovanju, hvala vam na gostovanju u Invest Labu i nadamo se uspješnoj suradnji. Hvala na pozivu. Hvala vam.